Pretilost kod djece, čuli smo, je sve veći problem. Godinama se priča da je ovo jedan veliki javno-zdravstveni problem, međutim, s obzirom na podatke, kao da se ništa ne mijenja. Zbog čega je to tako? Dekan ste fakulteta, shvaćali ste pretilost dovoljno ozbiljno? Da, pretilost je danas veliki jedan javno-zdravstveni problem. Znamo da smo u vrhu Europe što se tiče pretilosti kod djece, nažalost. Stanje se ne samo kod nas, nego i u drugim zemljama pogoršava uslijed korone, koja je doprinijela tome da se djeca sve manje kreću i samim time svi smo svjesni u stvari da trebamo raditi na tome. Ono što je dobro, danas mi se čini da nema više institucije koja nije svjesna od toga javnozdravstvenog problema, a čini mi se da su i roditelji i djeca i mladi u stvari isto tako osvijestili važnost. Važno da se na tome problemu radi i da se djeca sve više kreću. Dobar dan svima. Ja ću naročito pozdraviti studente jer mislim da o vama puno toga ovisi hoćemo li nešto napraviti. Naravno i o medijima i o svima nama. Dakle, vi se referirate, pretpostavljam, na istraživanje Croatia koje ja vodim. Na sreću nije baš tako strašno kao što ste rekli, je 35%, ali nije samo debljine 35%, nego prekomjerne tjelesne mase i debljine, što od čega je 15%, 14,8% samo debljina u pitanju, što nas svrstava na visoko 7. mjesto od 39 zemalja koje su u istom istraživanju uključene. Ono što je zanimljivo je da je svih 6 ispred nas mediteranske zemlje. Znači, prvih 7 mjesta sa najvećim udjelom debljine, prekomjerne tjelesne mase i debljine u Europskoj regiji Svjetske zdravstvene organizacije drži, koja ima 53 zemlje, od čega su 39 sudjelovalo u istraživanju, drže mediteranske zemlje. Ja se pričavam, bit ću mrvicu dulja. Kako je Hrvatska zapravo jedna fantastična geografska zemlja za pilotiranje cijele Europe, pa mi imamo tako jednu vrlo jasnu granicu između mediteranske i kontinentalne Hrvatske, takva situacija je i kod nas. Znači, ne znam hoćete li se iznenaditi, ali najveći problem s debljinom je na Mediteranu, među osmogodišnjacima. Čak 42% dječaka koji žive na moru i uz more imaju previše kilograma. Od toga 6% dječaka na Mediteranu ima takozvanu morbidnu debljinu, već sad. Djevojčice su u pretprošlom krugu nisu bile najdeblje, bile su najdeblje djevojčice s kontinenta, grad Zagreb je uvjerljivo ima najbolju situaciju, međutim to se u prošlom krugu promijenilo, tako da su sad i djevojčice s Mediterana gotovo na prvome mjestu. Dakle, ono što se danas zna, kad govorimo o djeci, da postoji jedan vrlo jasan geografski gradijent, kako u Hrvatskoj, tako i u cijeloj Europi. Najvitkiji su sjevernjaci među djecom, najdeblji su mediteranci i to naročito dječaci. A što je debljina? Debljina je zapravo prema međunarodnoj klasifikaciji bolesti, čak i ovoj 10. koja sad izlazi i donosi nam 11. koja će biti puno detaljnija po tom pitanju, bolest. Kao i prekomjerna tjelesna masa. Ona ima svoju šifru, odnosno dijagnozu. Prekomjerna tjelesna masa je E65, debljina je E66. Naše procjene svih presječnih istraživanja, od rođenja pa do smrti, ukazuju da otprilike 56% ljudi u Hrvatskoj od nula na dalje ima previše kilograma. I sad dolazimo, evo ja ću svoj resor malo prozvat, ali u najboljoj vjeri, baš zato da ih protresemo, samo 0,25% biva zabilježeno i prepoznato. Možda je i tu dio problema. Evo, uvodno na odgovor, na pitanje na koje ste postavili, u početku ste govorili o postupcima debljine kod djece, odnosno prekomjerno teške i pretile djece. Ja bih se osvrnula na još jedan podatak. Kad govorimo o osmogodišnjacima, prema preporukama Svjetske zdravstvene organizacije, njima je preporučeno 60 minuta dnevno tjelesne aktivnosti, bilo da se radi o rekreaciji, bilo da se radi o aktivnosti na satovima tjelesne kulture ili u
prirodi ili kod kuće i da u populaciji osmogodišnjaka možemo reći da imamo dobre rezultate, međutim već kod 11-godišnjaka ti postoci jako padaju, dakle kod 8-godišnjaka imamo podatak oko 70% djece da je dnevno tjelesno aktivno barem 1 sat, nešto više dječaci, malo manje djevojčice, kako godine rastu, dakle već pada to sa 11 godina 13, a kod 15-godišnjaka pada na 13%. I dobili smo porazne podatke. Naime, nama je u 2 godine epidemije koronavirusa 32.000 registriranih sportaša jednostavno nestalo iz evidencije, prestalo se baviti sportom. Nama je tek svako četvrto dijete koje pohađa osnovnu ili srednju školu člana nekog kluba sportskog. I to su podaci koje nas sve trebaju uistinu zabrinuti, natjerati na razmišljanje. Koja je uloga obitelji, koja je uloga škole, teško je sada procijeniti ko tu ima veću ulogu, ali nemojmo zanemariti nešto što smo mi u zaključcima koje smo proslijedili nadležnom ministarstvu ustanovili i primijetili kao prostor gdje bi uistinu trebalo napraviti određene pomake, a to je vezano za izvođenje nastave tjelesnog odgoja u nižim razredima osnovne škole, jer tu nastavu ne izvode profesori koji su završili Kineziološki fakultet, tu nastavu izvode učitelji razredne nastave. Dakle, puno toga puno toga voditi računa i moramo se umrežiti. I moramo taj cilj imati pred sobom, a ćemo na različite načine do njega dolaziti. To je sad vrlo kompleksno pitanje. Vi ste... I nekoliko njih u jednom. Da. Vi ste rekli 150 minuta, mogu ja i glasnije pričati, može mi falati. Vi ste rekli 150 minuta, to je donja granica, ipak je to raspon preporučeni od 150 do 300 minuta, čime smo se već, znate, digli s 21 na 42 minute. Uz to, mi razgovaramo sad o odraslima. Uz to svjetska zdravstvena to bazira na statistički utvrđenim činjenicama koje govore već o benefitu određenom od samo 150 minuta tjedno, ali to nije samo 150 do 300 minuta, na to se još dodaje 2 sata vježbanja za jačanje muskulature, kod starijih od 65 godina, tu su još i određene vježbe za ravnotežu itd.